Dobar dan, gledate podnevni dnevnik. Nakon prve noći prospavane u svojem domu, general Ante Gotovina, dobro raspoložen, izašao je u grad vidjeti se s prijateljima i odvjetnicima. Snimili smo ga ispred kuće, ekskluzivno za HTV, rekao je kako se osjeća i što planira. Dobar dan, generale. Bog, ja šta tu? Kakvi su domovi, možete navesti za HTV, molim vas. Pa eto, prvi dan slobode poslije toliko godina, poslije jednog maratona sa toliko prepreka pravnih i drugih, u kojima se ja baš i nespretan, može se reći. Ali eto, svojim odvjetničkim timom na kraju krajeva izvojevali smo tu pobjedu koja je zajednička, uz potporu, jasno, Hrvatske države, institucija kao što pravosuđe, Ministarstvo obrane, predsjednik Republike. Ovo je naša zajednička pobjeda, 100%-na pobjeda. Sad kad ste doma, privatno, sve ću pretpostavljam, nema kraja. Ja, polako, trebam se naviknuti na sve to. To su koraci. Kakvi su planovi? Prvo, otići ću na more malo, digniti idra. Domovinski rat je završio 95. s Olujom. Ali danas je pravna Oluja. I pobjeda, 100%-na pobjeda. Naš domovinski rat je čist.